Kad je riječ o Duhu Svetom, doista uvijek volim reći, danas ako spomeneš i da se ovako više puta osvrneš na djelovanje Duha Svetog, odmah te proglase karizmatikom. Ja ne mogu zamisliti kršćanina koji se ne oslanja na Duha Svetoga. Znači, to je nebitno uopće ili neko karizmatik nije. Ja mislim da Sveti Franjo nije bio karizmatik, niti je tad bila karizmatska zajednica. Ali danas je žalosno da se mi dijelimo. Imamo, znači, one koji govore samo kerigmu, navještaj, bez pomazanja Duha Svetog. To smo odvojili. I onda se međusobno još prepiremo oko toga. Znači, ako držimo se samo teorije, a isključili smo djelovanje Duha Svetog. Kao da prepričavamo neku povijest. Prije 2000 godina Isus je živio, djelovao, tada je bio Duh Sveti, danas ko da ga nema. Razumiješ? Ili imamo ovu drugu krajnost, koji drugih samo govore Duh Sveti, bez nauka, bez kerigme. Ja mislim da je ispravno crkveno i da bi trebalo ići ruku pod ruku. Znači, navještaj pa prati Duh Sveti. Pomazanje, znači ono što je Isus radio. Došao je, navijestio je i konkretno pokazao, znači čudom. Znači, danas će čovjek vjerovati samo kad ti njemu ono što govoriš zaista se i dogodi. Zato vraćam na početak ono što sam mi rekao, što ljudi kad dođu očekuju gore. Pa to je to. Ako ono što si govorio, on doživi u srcu, da je Bog živ po Duhu Svetome, da je ga dotakao, da je, ne znam, izliječio ranu, da mi je dao milost da oprosti, da je bilo što. I kad pričamo o Duhu Svetom, mi ne pričamo ovdje sada o izvanrednim nekim stvarima, ljudi. Nama je potrebno za bilo koji život s Bogom dar Duha Svetoga. On je sam rekao, Isus, ja odlazim, ali on će doći, on će vas uvesti u svu puninu.